DeVito ili David Ljubenović. Ja ga poznajem od 2009. godine i pratim njegov rad. Imao je pjesmu i hit Bivša ljubav. Bivša ljubav još mi ne da mira dok u pozadini bita svira stara violina, milina, tišina i ja. DeVito je prije bio reper, pa je stao sa njim i njegov kanal se zvao DeVito. Tih pjesama iz 2009. godine više nema na njegovom kanalu i ime DeVito je promijenjeno u D-Video. To je njegova kompanija D-Video gdje radi spotove za druge pjevače. Pa se DeVito odlučio da se pojavi na sceni, ali pod maskom. DeVitov lik dobro poznajem i znam još njegove neke pjesme, što sam sada zaboravio te pjesme. Znam taj hit Bivša ljubav. Mislim da je riješena misterija, evo pokazao sam vam i slike neke od DeVita. Ja sam otkrio ko je. I još jednom da naglasim da sam poznavao ko je DeVito, šta je DeVito, šta je prije radio. Samo je odjednom stvorio tu svoju kompaniju D-Video gdje je počeo da snima spotove. Sada se ponovo pojavio kao reper pod maskom. David Ljubenović, DeVito.